Prije dvije godine počeo je desant na aerodrom Antonov nedaleko od Kijeva. Trebalo je to biti polazna tačka za osvajanje Kijeva. Za otprilike mjesec i pol ukrajinske snage vratile su aerodrom pod svoju kontrolu. Dvije godine poslije predsjednik Zelenski na njemu je organizovao prijem zapadnih saveznika. Slava Ukrajini! Ja znahoću zaraz. Slava Ukrajini! Sada samo u Hostomelju. Ovdje je trebao početi plan za uzeti Kijev i Ukrajinu u tri dana. To se može reći u jednoj rečenici. Prije dvije godine ovdje smo dočekali neprijateljske trupe vatrom i dvije godine kasnije susrećemo se ovdje sa našim prijateljima i partnerima. Predsjednica Europske komisije ne sumnja da će Ukrajina biti oslobođena. Biće slobodna i suverena Ukrajina, biće mir i blagostanje i biće Europa. A bitka za zračnu luku Hostomel više se neće pamtiti kao najmračniji sat naše historije, već kao početak nove ere za Ukrajinu i cijelu Europu. Slava Ukrajini! Ukrajinu su posjetili italijanski i kanadski zvaničnici. Njemački saveznik obratio se Ukrajini video porukom. Ruski agresorski rat protiv Ukrajine sada bjesni već pune dvije godine. Načelo da se granice ne mogu mijenjati silom, Moskva svakodnevno gazi. Rusija ne samo da napada Ukrajinu, već i uništava evropski mirovni poredak. Izvukli smo jedine ispravne zaključke iz ove prekretnice. Podržavamo Ukrajinu u njenoj samoodbrani koliko god je potrebno, a mi, Njemačka i Europa, moramo učiniti još više kako bismo se efikasno odbranili. Nakon dvije godine koliko traje invazija Rusije na Ukrajinu, razmjeri štete u toj zemlji su ogromni. Ljudske žrtve, vojne i civilne, iznose približno 200.000. Od gotovo 41 miliona stanovnika, koliko ih je bilo 2022. zemlju je napustilo 6,5 miliona, a interno su raseljena još 4. Štete na civilnim i privrednim objektima dosegle su 152 milijarde dolara. Ukrajinci su propatili i još pate. Na ratištu se gine, a život u pozadini ekonomski je težak. Međutim, kažu, nisu klonuli duhom. U godinama koje dolaze nemam nikakvih očekivanja. Realan sam i shvatam da će najvjerovatnije rat trajati naredne 3-4 godine. Nadam se da će se društvo mobilizirati. Nadam se da ćemo nekako uspjeti pobijediti Rusiju. Rat u Ukrajini zvanično je počeo prije dvije godine. Međutim, aneksija Krima dogodila se znatno ranije, 2014. Iste godine proruske snage zauzele su Donbas na istoku i proglasile Donjecku republiku. Trenutno Ukrajina ne kontroliše 19% svoje teritorije. Admir Delić, Al Jazeera.